Dakle, nastavljamo s programom. Kao što, kao što vjerojatno već znate, sljedeća, na ovoj sesiji ćemo slušati Hajka Boldorfa, koji će držati izlaganje koje je zapravo prikazuje materijal na kojem trenutno radi za disertaciju. Predavanje se zove Socijalna moć sindikata u Hrvatskoj. Hajko dolazi, studira u Marburgu, dakle na doktoratu je tamo, ali je relativno čest u Hrvatskoj zbog istraživanja. On će držati izlaganje na hrvatskom, možda hrvatski govori. Drugi je Primož Krašovec, sad već dosta čest gost u Zagrebu. Vjerujem da da većina ovdje prisutnih Primoža već zna i da ga je čitalo. On će držati izlaganje na temu nekoliko dilema u vezi suprotstavljanja mjerama štednje u Sloveniji. Poseban naglasak će biti njegova zapravo, kritički prikaz jedne recentne, tako reći, teorijske mode na ljevici, dakle ova cijela postoperistička tradicija, i on će pokušati pokazati do koje mjere ona stvara određene poteškoće za suradnju sa sindikatima i za dakle, djelatno, organizirano djelovanje ljevice. Eto, toliko od mene. Prvo slušamo Hajka, zatim Primoža. Hajko, izvolite. Para. U svojoj knjizi Forces of Labor američka sociologinja Beverly Silver piše o povijesti ratničkih borbi i razlikuje tri izvora ratničke moći. Organizacijska moć temelji se na kolektivnim udrugama kao sindikatima i političkim strankama. Tržišna moć nastaje iz situacije na tržištu rada, niska ili visoka nezaposlenost, rijetke kvalifikacije itd. I proizvodna moć nastaje iz pozicije određenih ratničkih skupina unutar industrijske djelatnosti koja ima strategijsko značenje za privredu. Ona je preuzela ove pojmove od L. Colin Wright. Ja koristim ove pojmove u svom doktoratu kao oblike sindikalne moći i moje pitanje je da li može se objasniti slabi politički utjecaj hrvatske sindikata ovim oblicima moći. Što se tiče organizacijske moći, situacija na prvom pogledu ne izgleda dramatična, što se samo tiče stupnja organizacije. 3,40,7% zaposlenika. Prema doktoratu Dragana Bagića još je član sindikata, ako uzima se u obzir i sindikate bez središnjice. To nije loše u usporedbi s drugim zemljama istočne Europe, ali problem je trend da članstvo smanjuje se. 90% zaposlenika je bilo član sindikata, 99. godine još 55% i 2009. godine još gotovo 35%. Ovaj trend vidi se isto u apsolutnim brojevima koji se odnose samo na 5 središnjica. Ima različitih razloga, naravno para članstva, kao visoka nezaposlenost koja je nastala u toku tranzicije i propast cijelih poduzeća i djelatnosti, gotovo cijela tekstilna industrija je nestala i tako dalje. Ima neisplate plaća i dakle male spremnosti radnika da plaćaju članarine. Ima, u privatnom sektoru ima neprijateljskog odnosa novih vlasnika prema sindikatima. Jedan dio radnika ne misli da sindikati su korisni, su nužni i tako dalje. Drugi važni problem je sastav članstva. Kratko može se sažeti da radnici u privatnom sektoru ne ustupaju, da mladi radnici ne ustupaju i zaposlenici na određeno vrijeme ne ustupaju u sindikate. Organizacijski stupanj u javnom sektoru iznosi 70%, ali u privatnom sektoru samo 17%, što je najveća razlika u cijeloj istočnoj Europi.
manja je razlika unutar javnog sektora, 50% u državnoj upravi, 70% u javnim službama i javnim poduzećima. Na drugoj strani, 30% sindikalnog članstva radi u privatnom sektoru, ali 70% u javnom sektoru. Pored toga ima bitnih razlika unutar privatnog sektora, primjerice prema veličini poduzeća. Samo 3% zaposlenika u malim poduzećima su učlanjeni u sindikatima, ali 21% u srednjim i 40% u velikim poduzećima. U javnom sektoru takva razlika ne postoji. Datum osnutka je isto važan, jer 31% zaposlenika je organizirano u poduzećima koja su bila osnovana prije 90. godine i kasnije privatizirana, ali samo 9% u privatnim poduzećima koja su bila osnovana nakon 90. godine. Sami sindikati tvrde da često ima otpora uprave protiv osnutka sindikata, ali u literaturi postavlja se pitanje zašto sindikati ne rade puno protiv toga, jer nema mnogih kaznenih prijava zbog sprečavanja sindikalnog djelovanja u Hrvatskoj. 41% neorganiziranih zaposlenika kaže da nema sindikata na radnom mjestu, to možda upozori na premali sindikalni angažman na ovom području. Što se tiče djelatnosti privatnog sektora, stupan organizacije je puno viši u prerađivačkoj industriji nego u drugima, 35% u prerađivačkoj industriji, u drugima između 7 i 15%. Razlog je valjda da velika poduzeća dominiraju u prerađivačkoj industriji, što znači da deindustrializacija Hrvatske ima velik utjecaj na veličinu članstva. 16% bivših članova navodi gubitak radnog mjesta ili zatvorenje tvrtke kao razlog za kraj svog sindikalnog članstva. Što se tiče dobi, 55% zaposlenika koji imaju više od 50 godina je član sindikata, ali samo 20% onih koji imaju manje od 30 godina. Ova razlika je najveća u privatnom sektoru. Dakle, može se zaključiti da hrvatski sindikalni pokret još podupre se bitno na članstvo preuzeto iz Jugoslavije. U drugim točkama nema bitnih razlika u stupnju organizacije, po spolu, po zanimanju, po regiji i po obrazovanju itd. Ima još jedne velike razlike na ime između zaposlenika na određeno i na neodređeno vrijeme. Samo otprilike 7% zaposlenika na određeno vrijeme je član u sindikatima, jer obje strane misle vrlo kratkoročno, jer nije jasno da li članstvo će trajati dugo ili isplatiti se, što dugoročno smanjuje sindikalno članstvo, jer udio zaposlenika na određeno vrijeme dramatično raste. Preko toga, većina članstva je vrlo pasivna, na primjer između jeseni 2008. i 2009. godine oko 60% nije sudjelovalo ni u jednoj sindikalnoj akciji i samo 6% u štrajkovima ili prosvjedima, prosvjednim zborovima. 42% članstva izražava nekakav stupan nezadovoljstva s poslom sindikata, gdje nema razlike između sektora. I samo 11% članova i 3% nečlanova misli da sposobnost sindikata da štite interese radnika i poboljšavaju radne uvjete svog članova je visoka, što znači da mogućnosti za dobivanje novih članova su prilično niske. I društveno povjerenje prema sindikatima je isto nisko. U usporedbi između 12 institucija iz 2009. godine sindikati nalaze se na 7. mjestu. Istraživanje samog Saveza samostalnih sindikata Hrvatske iz 2002. godine navodi da zbog pasivnosti članstva sindikati pouzdaju se na svoje profesionalno osoblje, što na drugoj strani opet povećava pasivnost članova i dovodi opasnost da nastaje birokratski aparat s vlastitim interesima.
istovremeno sami sindikati slabe svoju snagu različitim rascijepima. U studenom 2009. godine bilo je registrirano 545 sindikata, odnosno 274 na nacionalnoj razini ili u barem jednoj županiji. I to povećava se u toku vremena. Središnica ima 25 zajedno, ali samo 5 reprezentativnih. Središnjice u Hrvatskoj moraju dokazivati svoju reprezentativnost. Posljedica reprezentativnosti je da smiju slati jednog zastupnika u gospodarsko-socijalno vijeće Hrvatsko tripartitno tijelo. Ali za sindikate nema kriterija reprezentativnosti i za osnutak dovoljno je 10 punoljetnih osoba. Dakle, zakon podržava rascijepe. Često i oni mali sindikati imaju od početka sva prava, smiju imati zastupnika u pregovaračkom odboru i tako dalje. Često nije jasno ko pregovara s kim u čijem interesu. Ponekad jedan sindikat sklapa kolektivni ugovor koji valja za sve zaposlenike tvrtke ili djelatnosti samo u interesu svojih članova. I što se tiče središnjica, u mnogim slučajevima nije moguća suradnja između središnjica. Nije bilo, na primjer, sloge prema promjenama zakona o radu 2003. godine. Na primjer, Matica Hrvatske sindikata je podržavala takozvanu nužnu fleksibilizaciju. Hrvatska udruga sindikata je prosvjedila protiv promjena. One 5 središnjice nisu nastale jer ima bitnih ideoloških rascijepa između njih. To nisu središnjice koje su bliske prema određenim strankama ili tako dalje, kao u Francuskoj ili Italiji. Literatura kaže da ta osobna ambicija sindikalnih lidera su puno važnije. Bilo je pokušaja da ujedini neke središnjice, ali do sada nisu nikad funkcionirale. Što se tiče tržišne moći, posled haranja tranzicije stalno ima visoke nezaposlenosti u Hrvatskoj. Prosječno stopa nezaposlenosti je iznosila gotovo 19% u prvih 7 mjeseci ove godine. Stopa je u Hrvatskoj je viša od prosjeka Europske unije. Na drugoj strani, nesigurnost na tržištu rada raste pogotovo u obliku ugovora na određeno vrijeme. Po zakonu o radu samo su dozvoljeni kao iznimka, a ne bez razloga, ali praksa izgleda drugačije. 2010. godine 80% svih novih radnih ugovora je bilo sklopljeno na određeno vrijeme. Pogotovo brojevi od 2004. do 2006. godine pokazuju da pogotovo hoteli, restorani, graditeljstvo i trgovina sklapaju takve ugovore, ali udio raste isto u prerađivačkoj industriji, transportu i komunikaciji. Ali u javnoj upravi, zdravstvu i prosvjeti još uvijek 80% svih ugovora sklapa se na neodređeno vrijeme. Ali također tamo situacija postaje sve gora. U drugom mjesecu ove godine ministar financija je priopćio da ugovori 20% zaposlenika na određeno vrijeme nisu produljeni. Sindikati zahtijevaju da po zakonu je jasnije obloženo što su takozvani objektivni razlozi koji opravdavaju ugovor na određeno vrijeme,
ali njihovi prijedlozi do sada nisu bili prihvaćeni. 2009. godine nezaposlenost mladih između 15 i 30 godina je iznosila 25%, tako da Hrvatska nalazi se u europskom vrhu. I vrlo često mladi radnici koriste rad na određeno vrijeme. Naprimjer, između 2003. i 2006. godine gotovo 2/3 mladih zaposlenih u prvoj godini po izlasku iz obrazovanja je radila na određeno vrijeme. I kod 47% radnica i radnika prvi posao ne odgovara njihovom obrazovanju. Ali Hrvatska je još jedna zemlja koja ima prilično strogu zakonsku zaštitu za osobe koje već imaju radno mjesto na neodređeno vrijeme. Bilo je promjena 2003. godine, tadašnja vlada je smanjila najduži otkazni rok, na primjer od 6 na 3 mjeseca i uvela gornju granicu od 6 mjesečnih plaća za otpremnine. Ali prema OECD-u Hrvatska još nakon onih promjena je jedna od jače reguliranih zemalja u tranziciji. Naravno, nezaposlenost i rad na određeno vrijeme jesu problem isto za sindikate što se tiče članstva. Ja sam već spomenuo da radnici na određeno vrijeme ne ustupaju i nezaposlenici isto nisu više članovi. Ali što su posljedice, interesantno je što su posljedice ovih odnosa društveni odnos prema sindikatima. Nastala je slika da sindikati samo zastupaju javni sektor i, naprimjer, 1. maj ove godine sindikati su dali vladi žuti karton i 2. maja sam mogao čitati u štampi da radnici daju sindikatima žuti karton, jer ankete pokazuju da većina radnika misli da sindikati ne radi ništa ili da samo zastupaju javni sektor. I što se tiče mladih radnika, ima mreže mladih Hrvatske koja je preuzela neoliberalnu kritiku da mora se smanjiti zaštitu za postojeća radna mjesta, da mladi ljudi bi imali bolje šanse da dobivaju radno mjesto. I prebacuju sindikatima da su protiv toga i da samo brane svoje članstvo, što su radnici na neodređeno vrijeme. To su posljedice za društvenu sliku o sindikatima. I naravno, što se tiče za društvenu moć sindikata, to je znalo, jer ne može se pričati o sindikalnom prilogu za hegemoniju radničke klase ili tako nešto, ako valjaju u društvu samo kao klijentelističke organizacije javnog sektora. Javnog sektora i starijih radnika i tako dalje. Što se tiče proizvodne moći, kratko može se reći da na jednoj strani, naravno, deindustrializacija 90-ih je dramatično smanjila proizvodnu moć sindikata. U toku 90-ih udio industrije u BDP-u je pao od 30 na 20% zbog loše privatizacije. Ali na drugoj strani sindikalne središnjice još organiziraju neke industrijske tvrtke sa strategijskim značenjem, kao INA, kao HEP, kao Podravka, proizvodač hrana koji je važan za izvoz, i kao Petrokemija Kutina. I
dakle zaključujem da vrijedi gledati kako funkcionira sindikalno djelovanje tamo u takvim djelatnostima, u takvim tvrtkama. Empirijski ja sam izvršio usporedbu između graditeljstva i INE. Ja sam, da bih testirao svoje hipoteze, ja sam tražio dvije djelatnosti koje razlikuju se dramatično u svim navedenim opicima moći. I to je ovako između graditeljstva i INE. U svim oblicima moći situacija je puno gora u graditeljstvu nego u INI. Par podataka o sindikalnoj moći. 80% radnika INE je sindikalno organizirano, ali dva granska sindikata u graditeljstvu organiziraju samo otprilike 18% radnika zajedno. Sindikalne fragmentiranosti ima u objem djelatnostima. Moj dojam je da ovaj čimbenik jedva može se varirati u Hrvatskoj. Postoji svugdje. I različiti sindikati u ovim granama imaju stalne sukobe. U INI dva sindikata, na primjer, su osnovali zajedničku listu za radničko vijeće protiv trećeg. Nezaposlenost i ugovori na određeno vrijeme nisu bitni problemi u INI, jer to su kvalificirane i specijalizirane radne snage koje tvrtka hoće zaražavati. Ali graditeljstvo je izgubilo 30.000 radnih mjesta od 2008. godine zbog krize u državnom proračunu. Rad na određeno vrijeme je obična pojava i osim toga rada na crno bez ugovora i bez prava ima često i to su većinom strani nekvalificirani radnici. INA kao dio energetskog sektora ima strategijsko značenje za privredu i organizirane štrajka je lako jer može se zaustavljati cijeli proces malim radničkim skupinama. Ali na drugoj strani štrajk ni u cijelom graditeljstvu ne bi bio velik problem za hrvatsku privredu prema iskazima sindikalista. Organiziranje štrajka čak u jednoj tvrtci je teško jer mora se mobilizirati radnike na mnogim gradilištima istovremeno. Institucionalna prava sindikata jesu poštovana u INI, a ne u graditeljstvu. Obično je da poslodavci prijete radnike otkazem ako hoće ustupiti u sindikat. I naravno moje pitanje je da li isto ima razlika u rezultatima sindikalnog djelovanja u ovim djelatnostima. I može se reći da ove razlike u moći barem koreliraju s razlikama u rezultatima. Dramatično, građevinari po kolektivnom ugovoru većinom samo dobivaju minimalnu plaću i čak je uz to česta pojava je da tvrtke uopće ne plaćaju plaće, poreze i doprinose. I sindikalna kampanja protiv neisplate plaća u graditeljstvu nije bila uspješna do sada, pa u intervju saznao sam da naročito mali organizacijski stupanj je važan razlog za ovaj neuspjeh. Radnici u INI na drugoj strani imaju jedan najboljih kolektivnih ugovora u zemlji, a neisplata plaća nije problem. Ali sindikati u INI do sada su jedva iskoristili svoju moć. Bilo je samo jednog štrajka od privatizacije protiv outsourcing benzinskih stanica. I to je to, onda samo je bilo pregovara, nije bilo štrajka i može se reći da sindikati tamo ne koriste svoju moć. Isto u intervjuima ja sam čuo mišljenje od strane sindikata da zapravo mogli bi postići puno više. Naprimjer, MOL, mađarska tvrtka koja pripada gotovo polovica dionica INE, pokušava trenutno smanjiti radnička prava u nekim točkama,
primjerice hoće plaćati niže plaće za radnike u benzinskim stanicama. Nema velike solidarnosti unutar radnika INE, ni prema drugim radnicima, jer radnici INE žive relativno dobro i ne zanimaju se za ostatak, kažu sindikati. Sindikalni angažman je nizak, a barem u jednom intervju ja sam čuo mišljenje da to je krivica sindikata, jer stari dužnosnici iz Jugoslavije nisu još naučili da rade sa radnicima i aktiviraju ih. Dakle, može se zaključiti da ima na jednoj strani privatiziranih djelatnosti gdje situacija sindikata je katastrofalna, a na drugoj strani ima strategijskih područja gdje sindikati ne koriste svoju moć, a upitno je da li uspjeće zadržavati relativno dobru situaciju radnika u buduće. Moja sljedeća točka je odnos između sindikata i drugih socijalnih pokreta. Uspjevaju li sindikati proširiti svoj utjecaj u društvu savezima s drugim dijelovima civilnog društva? Ja sam se bavio studentskim i ženskim pokretom. Bilo je pokušaja suradnje u sklopu studentskog pokreta 2009. godine. Nezavisni sindikat znanosti i visokog obrazovanja je na početku blokada podržao studente, platio je autobus do Zagreba, platio je jelo za studente koji su spavali u fakultetu i tako dalje. Ali isto vremeno oni su sami štrajkali za više plaće, nakon što su dobili, što su zahtjevali, otkazali su zajednički prosvjed koji su htjeli izvršiti sa studentima na centralnom trgu u Zagrebu. I što je njihovo objašnjenje? Njihova verzija je da anarhistički studenti nisu htjeli raspraviti s vladom, tako da predsjednik sindikata nije mogao uvjeriti svoje članove da nastavljaju sa štrajkom za studente koji ne hoće raspraviti s vladom. Ali studenti uopće nisu kritizirali kraj štrajka, nego otkaz prosvjeda. Prvo i drugo, imali su razlog da nisu htjeli raspraviti, jer 2008. godine jesu raspravili s ministarstvom prije studentskog prosvjeda i iskustva nisu bila dobra. Ministarstvo za obrazovanje je javno priopćilo da je ispunilo sve studentske zahtjeve, što nije bilo točno i samo je bilo pokušaj sprečavanja prosvjeda. Drugi sindikati samo su podržali studente deklarativno, ali nisu aktivno sudjelovali. 2011. godine Nezavisni sindikat znanosti čak je podržao tri nova zakona u kojem akademska zajednica je vidjela komercializaciju obrazovanja i slavljenje demokracije unutar sveučilišta. Stoga je nastao novi direktno demokratski sindikat Akademska solidarnost koji je uspješno štrajkao protiv zakona. Od drugih sindikata Savez samostalne sindikata Hrvatske je kritizirao zakone samo u obliku deklaracije. Opet kaže Nezavisni sindikat znanosti da anarhisti su krivi koji su bili protiv centralizacije sveučilišta prema fakultetima i zloupotrijebili su studente za sebične svrhe, jako ovim zakonima vlada je htjela ukinuti školarine. I ja sam pogledao u zakone, a ne mislim da oni su u pravu. Školarine tamo zovu se upisnine, to su visoke upisnine, a kritika nije bila usmjerena protiv centralizacije kao centralizacije, nego pogotovo protiv takozvanog sveučilišnog vijeća, čiji članovi je htjelo imenovati ministarstvo. Dakle, kritičari zakona su bili protiv političke kontrole sveučilišta. Dakle, može se vidjeti da ima uskih granica suradnje između sindikata i studentskog pokreta. Što se tiče ženskog pokreta, 3 od 5 središnjica imaju barem žensku sekciju, ima zajedničkih akcija,
ženske sekcije i feminističkih organizacija, ali i ženske sekcije i feministička organizacija CESI, s kojom sam pričao, kažu da to nije važna tema za sindikalno rukovodstvo. Tamo misli se da postojanje ženskih sekcija je dovoljno. I druge dvije središnjice, Matica i Udruga radničkih sindikata Hrvatske, ni nemaju žensku sekciju. I Matica kaže da žene unutar Matice nisu zainteresirane ne žele žensku sekciju. I tu, da. I onda još je bilo slučaja prošlogodišnjih Facebook prosvjeda i pet središnjica je odbilo sudjelovanje i glavni argument u intervjuima je bio da prosvjedi su bili protiv Europske unije, a Europska unija je dobra za Hrvatsku. Stav Matice je da Europska unija je najveća razina sindikalnih i radničkih prava i civilizacije na svijetu i Hrvatska mora pripadati ovoj razini civilizacije. Preko toga argumentiraju da nije bilo jasno što prosvjednici hoće, da imaju pravo. Ja sam bio na nekim prosvjedima prošle godine i gotovo nije bilo sadržaja, to je točno, ali možda jedan razlog je bio da najbolje organizirani dio civilnog društva na ime sindikati nisu sudjelovali. Mora se razmišljati. Ja zaključujem da najveći dio sindikata u Hrvatskoj ne gleda se kao dio socijalnih pokreta. I na kraju, Antonio Gramsci je pisao da socijalne klase samo mogu preuzimati vlast ako osvajaju društvenu hegemoniju, što znači da moraju formirati način na koji ljudi interpretiraju svijet. Borba za hegemoniju održava se u takozvanom civilnom društvu koje je razina između ekonomske baze i političke vlasti u uskom smislu. Ali preduvjet za uspješnu borbu za hegemoniju je važna uloga klase u proizvodnom procesu. Što znači to za sindikate? Ako hoće ostvariti prilog za promjenu društvene hegemonije, moraju na jednoj strani igrati važnu ulogu na bazi u borbama u samim tvrtkama, a na drugoj strani postati dio civilnog društva, uvesti svoje teme u druge socijalne pokrete, vezati svoje teme radničkog pokreta s drugim društvenim borbama. Ali zbilja u Hrvatskoj pokazuje goleme probleme od oba dva aspekta. Na ekonomskoj bazi sindikati ne zastupaju cijelu klasu, nego naročito javni sektor, zaposlenike na neodređeno vrijeme i starije zaposlenike. Ima velikih razlika u rezultatima sindikalnog djelovanja između djelatnosti s velikom moću i s malom moću. Ali ni u djelatnostima s velikom moću ne koriste svoju moć, jer nisu još naučili aktivirati radnike prema svojim iskazima. I u javnosti gleda se sindikate kao klijentelističke organizacije. Jasno da to nije samo krivica samih sindikata i ima mnogih aspekata, ima velike apatije u zemlji. Naravno, nije moj stav da tu ima revolucionarnog proletarijata koji je potlačen od strane sindikalne ili tako nešto. Vrlo uska slika sindikata u medijima isto je jedan dio objašnjenja. Sindikalni uspjesi kao borba protiv privatizacije Petrokemije nisu često spominjeni, samo takozvani skandali su često spominjeni. Najbolji primjer za mene je bio uloga Štampe u toku razgovora u javnom sektoru ove godine. Ja sam isto saznao u intervjuima da mnogi radnici uopće ne znaju da određena prava su prava iz kolektivnog ugovora, a ne po zakonu. Ali barem jedan dio situacija, čini se mi, mogu sindikati utjecati. I to je uloga koju igraju u slučajevima gdje ima borbi. Prvo, čini se mi da
da treba hitno razviti borbenu perspektivu za privatni sektor, odnosno za radnike koji brane tvrtku u stečaju ili bore se protiv neisplate plaća. I od središnjica ja sam čuo stav da radnici moraju ranije ići u stečaj da bi mogao doći bolji novi vlasnik, ali ova nada nikad nije se ostvarila u Hrvatskoj. I ja mislim da to je preuska perspektiva i da moraju imati borbenu perspektivu, da ne smiju se bojati kritizirati isto privatno vlasništvo u takvim slučajima. Drugo, sindikati moraju aktivno sudjelovati u drugim socijalnim borbama. Ja bih se prvo referirao malo na prvoga govornika. Dakle, čini mi se da u onoj analizi kad se govori o organiziranju mladih radnika, malo mi je tu nedostajalo jedno područje koje je sve raširenije, a to je upravo ta uvjetno rečena fleksibilizacija. Mislim da u samom izlaganju nije bilo dovoljno naglašeno. Dakle, danas velika većina mlađih radnika se zapošljava ugovorima student servisa. Imate cijele kompanije koje zapošljavaju po tisuće ljudi koji rade preko servisa i apsolutno su nedostupni bilo kakvoj vrsti organiziranja. I imate ono što nisam čuo, imate sve više tog outsourcinga i agencijskog zapošljavanja, koje isto u stvari je ciljano na narušavanje, po mom mišljenju, isključivo udarac radničkom pokretu i pokušaju organiziranja. Drugo, kad se govorilo o uvjetima, dakle, i tim aktivnostima koje su sindikati poduzimali, ja ću pokušati dati jedan odgovor koji je bilo je pitanje postavljeno. Dakle, mislim da je treba sve gledati u vrlo širokom kontekstu uvjeta u kojima radimo i živimo. I dakle, apsolutno nemoguće je odraditi gomilu sindikalnog posla ako ne postoje prateće institucije. Mi ih, nažalost, još uvijek u Hrvatskoj nemamo. Dakle, vi možete organizirati ljude, vi možete sa ljudima organizirati štrajk i prosvjed i bilo što, međutim, postavlja se pitanje što se dešava sutra, preko sutra i za mjesec dana. A dešavaju se jako loše stvari, a... To su sigurno važne točke u ovom... predavanju nisam mogao uključiti sve, da, ali što se tiče drugih oblika fleksibilnog rada, naravno bavim se time, ali ja sam se koncentrirao tu na najvažniji oblik rad na određeno vrijeme. Onda institucije da ima četvrtog oblika radničke moći. Klaus Dörren, njemački sociolog, kod njega ima također takozvane institucionalne moći, što sam izbacio lako zbog vremena tu. To naravno uključuje funkcioniranje sudova i takve stvari, ratne inspekcije. Bavim se time isto. I što se tiče UTV-a, isto složim se kod. Složim se potpuno, ali hoću još dodati drugu točku na ime skraćeno radnog vremena. I to, po mom znanju, to isto nije još bilo tema za hrvatske sindikate do sada. To sam zaboravio na kraju zapravo, jer... To bi bilo odgovor na neoliberalnu argumentaciju da mora se smanjiti radnička prava da bi mladi imali bolje šanse. To je drugi način na koji može se stvoriti nova radna mjesta kao alternativu prema radu na određeno vrijeme i nezaposlenosti mladih na drugoj strani. Konstatacija prva, mislim da smo predugo vremena zapravo izloženi ispiranju mozga, u smislu nema alternative.
I drugo, da smo pomalo skloni i samo ispiranju mozga. Rezultat je ovo što imamo. Treće, ako stjerate značajan broj ljudi, gotovo pa većinu, i njihovu ljudsku supstancu svedete na preživljavanje i potrebu za preživljavanje, vi ste zapravo pacificirali svaki otrov, vi ste zapravo totalno poništili i kapacitet mogućeg otrova. I treća ova bajka o slobodi odjednu. Prvo, ne živimo u slobodu. Mi živimo u društvu gdje bankari imaju slobodu da špekuliraju i izazivaju krize. Političari da se, ne znam, izglasavaju povlastice. Poslodavci imaju slobodu da ne plaćaju radnike. A sindikati, odnosno radnici, pa mi imamo slobodu da protestiramo, međutim, nemamo ni slobodu ni moć da utičemo na javne politike koje kreiraju naše živote. U situaciji kad imate prekarizaciju rada, istovremeno ide fragmentacija sindikalnog pokreta i istovremeno ide društvena fragmentacija. I istovremeno ide da se ljudi zatvaraju naprosto u svoje male, dobro poznate oaze nekakve sigurnosti. Tu je jako teško graditi socijalni pokret. Ja osobno vjerujem jedino u to da stvarno u Hrvatskoj počnemo raditi i sindikati i civilno društvo na socijalnom pokretu. Malo po malo, planski i tako dalje. I još nešto. Meni je palo na pamet, ne jednom, evo i Mario zna, da mi sugeriramo, hoćemo umjesto 40-satnog radnog vremena, hoćemo 35-satni radni tjedan. Pa što riješi, barem dio nezaposlenih. Ja? Ja mislim da bi nas provladili ludi. Doslovce bi nas proglasili ludi. Problem je u tome što je javno naprosto prihvaćeno kao nema alternative ovome. Tu otpada svaka solidarnost, tu među radnicima otpada svaka solidarnost, jer ovi stariji nije više solidaran sa mladim, a boga mi ni mladi sa starijim. Tu, recimo, u Kamenskom, ova priča, imamo brošuricu. Ja sam razgovarala sa tim ženama 2 godine prije ove priče i tražila da osmislimo i da krenemo. Onda su im nešto dali, nekakvu sitničicu. Zato velim, vi kad ljude sabijete u preživljavanje, zaboravite. Zaboravite, vi de facto destruirate ono najbolje u svima nama što imamo. Ono što nas čini ljudima, a to je sposobnost suosjećanja sa onima, sa onim do mene, sposobnost da se solidariziram sa onim kojem je naprosto, kojemu su životne okolnosti gore nego moje. Što imamo taj tehnik. Ja? I to je to. E sad, ova sindikalna priča nije samo hrvatska, to je evropska priča. Izuzimamo skandinavski dio. Vi u privatnom sektoru u Francuskom, čini mi se 7%. Samo vas molim, pošto vam vrijeme ističe, imamo još jedno javljanje. Dobro. Sutra imamo još vremena da raspravimo sve o ovome. Može. Okay. Very short comment on the comment. That is, I mean, it might be useful to have a look at the subcontinent where partially the opposite is happening. There is an increase of employment and an increase of formalization of employment, like in Brazil, Argentina, Uruguay. So the two are not mutually exclusive. And on the one hand, there are now governments which are more sympathetic to the labor movement, and these governments pursue economic policies which are more pro-industrial. And so far, industrial employment has grown, and there's at the same time a pressure to increase the degree of formalization. And to some extent, at least in Uruguay or in Argentina, the institutional rights of the trade unions, including at the workplace, have been increased as well. And so far, I think it is not only a question of the trade unions, but as well a question of trade unions, left-wing parties, and state power.
Dobro, tamo nam je vrijeme isteklo. Samo na, htio bih sad najaviti, Joachima Becker smo već prilike čuti u nekoliko intervencija danas, ali ovdje na istom mjestu u 18 sati imate priliku slušati njegovo predavanje, to je ujedno jedini keynote cijele ove konferencije. Predavanje će nositi naslov Razvojni modeli, kriza Istočna Europa i pozivamo sve da dođete, vjerujemo da nas nećete pokajati. Hvala.